Na listi Hrvatske čiste stranke prava za 9. izbornu jedinicu pohodili su Škabrnju na dan stradanja. Došli su, kažu, kako bi izrazili sućut, poklonili se žrtvama i ujedno upozorili na to kako ni nakon 20 godina koliko se Škabrnja oplakuje, zločinci i krivci još nisu kažnjeni. A upravo je to, ističu, ono za što će se zalagati. Ono što mi danas ovdje želimo reći našim biračima: ukoliko izaberete nas pravaše u Hrvatski sabor, nećemo se umoriti u obrani digniteta Domovinskog rata, činit ćemo za Hrvatsku sve što Židovi čine za Izrael. Znači, vrlo konkretno, donijet ćemo zakon o oprostu, općoj amnestiji za sve hrvatske branitelje. Marko Skejo, pukovnik Hrvatske vojske u mirovini, ističe kako je ponosan i žalostan. Ponosan, kaže, što je i sam zajedno sa svojom postrojbom neprekidno 43 dana sudjelovao u obrani Škabrnje, a žalostan što zločinci nisu kažnjeni, a naši su, ističe, časni zapovjednici poput generala Ante Gotovine i drugih u tamnicama. Mislim da će biti pravda u buduće, da će ovaj hrvatski kišobran prepoznati naši birači, da će te časne i poštene ljude prepoznati i birati za nje, koji će zasigurno u Saboru braniti nacionalne interese i braniteljsku populaciju. Položili su vijence na spomen obilježju na groblju u Škabrnji, poklonivši se, ističu, svim žrtvama Škabrnje, Vukovara i svima koji su dali svoj obol i svoje živote za hrvatski narod i hrvatsku državu. Prisežu, kažu, na ovom svetom mjestu, kalvariji hrvatskog naroda, da će učiniti sve za obranu digniteta Domovinskog rata i Hrvatske države, a na njihovoj listi poručuju: spoj mladosti i iskustva, spoj ratnika i mladih stručnjaka.